Poštovani gledatelji, lijepom pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Iz prve ruke. Emisija gdje vam predstavljamo kandidate za predstojeće prijevremene izbore. Naime, 8. ožujka na biralište će nakon godinu i pol dana na novo izaći i građani Omiša. A naši gosti su večeras kandidati za poteštata grada na ušću Cetine. Pa ćeš dobroveče mom prvom kandidatu, prvom gostu, diplomiranom ekonomisti Ivanu Kovi, kandidatu koalicije SDP-a, HNS-a i Narodne stranke reformisti. Dobroveče. Moj drugi gost je doktor znanosti, gospodin Ivan Kovačić, kandidat grupe birača. Dobro večer vama. Dobro večer. Treći, ovdje s posebnim zadovoljstvom, magistar prava, gospodin Miljenko Vukasović, Hrvatska stranka prava. Dobro večer vama. Dobro večer. I gospodin Mijo Mimica, ekonomista iz koalicije Domoljube, ako se ne varam, je li tako? Tako je. I kod vas ima dosta stranaka, HDZ, HDS, HSS, HČSP, HSP Ante Stačević i BUZ. Dobro večer vama. Dobro večer i vama. A sad ćemo, poštovani gledatelji, pogledati prilog kolege Ilije Radića. Što se tu uopće događalo u Omišu i zbog čega uopće došlo do prijevremenih izbora? 18 godina HDZ-ovac Ivan Škaričić obnašao je dužnost omičkog gradonačelnika. Krajem svibnja 2013. na redovitim lokalnim izborima HDZ nije ni slutio kako bi mogao izgubiti jedan od svojih najčvršćih bastiona u Dalmaciji, ali i u Hrvatskoj općenito. Naime, oduvijek se znalo kako je Omiš podijeljen na grad ispod stijene i ruralni dio iza stijene. Mislilo se, ukoliko HDZ i ne dobije podršku primorskog dijela grada, onaj iza Mirabele je brojniji i redovitiji na izborima, a ti glasovi najčešće idu desno. No izreka kaže kako je statistika kao bikini, otkriva sve osim onog najbitnijeg. Tako je statistika prevarila i na početku ljeta 2013. Iako je Škaričić uživao podršku omiškog zaleđa, obalni dio grada je pronašao svog junaka. Riječ je bila o Ivanu Kovačiću, novom licu u politici, čovjeku koji je iza sebe okupio ljude željne promjena. Ta podrška omogućila mu je ulazak u drugi krug na iznenađenje mnogih. No pravo iznenađenje nastalo je upravo u drugom krugu, kada je objavljeno kako je Kovačić, podržan od cjelokupne oporbe, pobijedio za 200-tinjak glasova. Omiš je dobio novog gradonačelnika, no rezultat je krio veliku zamku. Naime, uvjerljivom pobjedom u prvom krugu HDZ je imao veliki broj gradskih vijećnika, što je odmah dalo naslutiti kako će novi gradonačelnik imati velikih problema prilikom izglasavanja proračuna. Nakon izbora Kovačić je odmah u javnost izišao s optužbama o zlouporabama položaja, mutnim djelatnostima, pranju novca, pogodovanjima na račun bivše gradske vlasti. U 7 mjeseci na vlasti smanjuje gradski dug za 9,5 milijuna kuna. U cijeloj Hrvatskoj je odjeknuo njegov oglas za prodaju službenog automobila kako bi sagradio vrtić. Oporba je s druge strane izjavljivala kako se vlast nije snašla i izmišlja afere. Prilikom izglasavanja prvog proračuna, kada je oporba krenula u rušenje Kovačića, puč nije uspio jer je gradonačelnika podržao predsjednik gradskog vijeća, HDZ-ovac Zvonko Močić, koji je nakon toga isključen iz stranke. Drugi pokušaj u prosincu 2014. bio je uspješniji. Uz podršku HDSSD-ovca Filipa Jurjevića proračun nije prošao i postalo je očito kako će Omišani na pola mandata ponovno na birališta. Sve ukazuje kako će i nedjeljni izbori biti neizvjesni. Dokaz toj tvrdnji su i predizborni skupovi HDZ-a i nezavisne liste Ivana Kovačića koji su održani u isto vrijeme. Na HDZ-ovom skupu pojavio se predsjednik stranke Tomislav Karamarko i glavni operativac Milijan Brkić, dok su Kovačića podržali prvi ljudi Mosta, Božo Petrov i Marijana Puljak. Na izborima je Hrvatska demokratska zajednica i koalicija za gradonačelnika kandidirala Miju Mimicu. Glavni protivnik je dojučerašnji gradonačelnik, nositelj nezavisne liste Ivan Kovačić, a svoju priliku traži i Miljenko Vukasović iz Hrvatske stranke prava. Socijaldemokratska partija Hrvatske i koalicija kandidirala je Ivana Kovu. Dragi gledatelji, pogledali smo prilog, a ja ću moje goste pitati o njihovom viđenju. Gospodine Kovo, evo vaše viđenje, zašto uopće došlo do prijevremenih izbora u gradu Omišu? Pa, mislim da je onaj glavni razlog zbog kojeg je dok došlo isključivo želja HDZ-a za povratkom vlast. Znači, to je, mislim da je vidljivo i sa zadnje sjednice gradskog vijeća, gdje su oni sudjelovali, znači direktno su išli na rušanje proračuna, nisu uopće imali niti jedan amandman, znači kojim bi sudjelovali aktivno u radu te sjednice i pokušaju, znači, nekog normalnog dolaska do proračuna. Oni su, znači, bez amandmana, jedini SDP imao jedan amandman koji je prihvaćen i, znači, ali bez obzira proračun je srušen i to je ono glavni razlog zašto je proračun pao. Pa, s
sad... Nastavit ćemo dalje, naravno, priču. Gospodin Kovačić, dva puta vas se pokušalo u godini po dana srušiti, pa da čujemo vaše mišljenje, vaš komentar o ovome svemu. Pa komentar je, samo ću se nadovezati na evo već izjavu gospodina Kove. Najvjerojatnije, sam nema normalnog razloga, politikanstvo, čisti dolazak, ponovni dolazak na vlast i naravno osobni interesi, što se čak može i vidjeti u sadašnjoj listi HDZ-a za gradonačelnika. Gospodin Vukasović, vi ste ispred HSP-a, kako vi to sve komentirate, ova događanja? Pa ja evo, moram reći iskreno da kao vijećnik u tom sazivu, u gradskom vijeću, u tom mandatu, ja bih danas volio baš znati zbog čega je došlo do tog kopernikanskog obrata u 5 do 12 da se taj proračun ne izglasa. Svi smo čuli nekakve razloge koji u biti ne drže vodu, koji ne mogu biti realni razlozi, ali prave razloge bi ja zajedno sa vama želio znati. Mislim da je to bilo čista procjena da s rušenjem gradonačelnika, da su nekakve strukture unutar HDZ-a imale svoje procjene da će na ovim prijevremenim izborima opet doći na vlast i to je jedini razlog zbog kojih je proračun srušen. Gospodin Mimica, evo kažite, pojasnite nam zbog čega. Ja se ne bih složio sa tri gospodina prije mene. HDZ je velika stranka u Omišu koja je dugogodišnja na vlasti i HDZ ima svoj program i svoje projekte. HDZ nije bio zadovoljan sa vlasti koja je bila sa bivšim gradonačelnikom gospodinom Ivanom Kovačićom, zato što ja osobno mislim da se on nije snašao u toj funkciji i nije provodio i one projekte koje HDZ ostavio i koji su bili dobri za grad i za sve nas skupa. I to je osnovni razlog što on nije provodio projekte koje HDZ mislio da treba provoditi jer je HDZ ima većinu u gradskom vijeću i to je isključivo bio razlog zašto smo išli na rušenje proračuna. Gospodin Kovačić, replika, izvolite. Replika je, svaki projekt koji je bio u fazi izvedbe, mi smo ga nastavili, naravno. Oni projekti koji su oni ostavili su bili u fazi ideje, to sam već jedan put bio rekao u vašoj emisiji, ja to mogu normalno i pokazat. Meni je žao što oni to nisu vidjeli, jer to je bio svibanj 2013. godine, kad već nisu ni čitali tu dokumentaciju. Dobili su, znači, zaliha projekata za strukturne fondove grada Omiša, završno izvješće, nisu ga pročitali, jer tada su bili već izbori. Znači, svi projekti, znači, u većina projekata 1, 1, 1, 1, 1, 3, 1 je na 5, 7, onda nedovoljno podataka, znači, niti u fazi 0. Nedovoljno podataka, nema procjene. Mislim, stvarno, ono što smo mogli nastaviti, mi smo nastavili. Dvorana nije kasnila niti dana, što se tiče financijskog plaćanja. Bilo je nekih stvari zbog kojih je dvorana kasnila. Što se tiče sanacije stijena, za koje što oni non-stop govore, pa to je čak su ljudi iz fonda, iz ministarstva rekli da moralo se napraviti. I oni su to dobili isto na proljeće 2013. od glavnog revidenta projekta. Dobili su da moraju napraviti 3D snimku kompletne stijenske mase, ona se godinu dana radila, fond je sad tim zadovoljan i otvoreno je gradilište, ne znam u čemu je problem. Mogu ja odgovoriti. Mi smo napravili plan ukupnog razvoja, plan i mi jako dobro znamo za to što gospodin Ivan Kovačić govori i mislim da su ti projekti bili onda već započeti i trebali su samo nastaviti. Oni su samo nalazili razloge zašto ne bi ih nastavili, zato što su to projekti HDZ-a, a nisu njihovi osobni projekti. Zašto bez amandmana? Pazite, zašto je bez amandmana? Zato što nismo bili zadovoljni sa proračunom u cijelosti. Proračun je jedan kompleksan dokumenat i dokumenat po kojemu funkcionira grad, po kojemu funkcionira lokalna samuprava. Nismo bili zadovoljni s tim i zato smo jednostavno nismo išli na amandmane, nego smo odlučili ne podržati proračun. Samo pitanje, koje projekte, navedite mi, molim vas, imenu ono. Kažite. Koje projekte? Znači, da ne pričamo o demagogiji. Ko je projekt? Sanaciju stijena, projekat gradske luke. Znači, sanacija stijena, rekao sam vam, vi ste dobili u peti mjesec 2013. da morate napraviti 3D geodetsku snimku kompletne stijenske mase i ona je rađena godinu dana. To je prvi slučaj u Hrvatskoj da se tako nešto radi i gradilište je otvoreno za sanaciju stijena. Vamo dalje. Zar mislite da trebalo raditi to godinu dana? Da, zato što još do sada nije rađeno u Hrvatskoj. Nije rađeno u Hrvatskoj. Dajte, nemojte govoriti to. Drugi projekt, dajte drugi projekt. Projekat gradske luke. Projekat gradske luke vam je napravljen. Upeo je napravljen u našoj vlasti, a vi ste ga išli mijenjati. I vi ste ga išli mijenjati, bio je na javnoj raspravi i niste dobili suglasnost. Od državne uprave na ovaj UPU sadašnji. Vi nemate suglasnost koju ste vi pokušali... Ma, čekajte, znači UPU je, javni uvid je napravljen. Znači, u dogovoru sa investitorom. Ovo je apsurd hrvatske politike i sad ću vam ga objasniti.
UPU je napravljen, ali investitor koji je županija i županijska lučka uprava je tražila usklađenje prostornog plana sa idejnim projektom luke. Mi smo pokrenuli, dakle, izmjenu prostornog plana, napravljen je javni uvid, ljudi su došli na javni uvid, dali su svoje primjedbe, 90% primjedbi je usvojeno. Uopće ne stoju primjedbe koje će reći sada gospodin Mimica vezano za projekt gradske luke da se ne podilazi brodarima ili da smo mi željeli napraviti marinu. Ne, apsurd je jednostavan. Umjesto da je HDZ vodio taj projekt, ja sam išao na 100 sastanaka u Split, ovo je projekt HDZ-a, županijskog HDZ-a, razumnog HDZ-a. Ja im se na tome zahvaljujem. Prvi je u novinama izašao župan i ravnatelj županijske lučke uprave. Oni da su bili iti malo korektni prema gradu Omišu, mogli su ga oni voditi. Jer ponavljam, oni su opstruirali su projekt županije i županijske lučke uprave. Na vlasti, koliko ja znam, kod nas je županija. U Slobodnoj Dalmaciji, vi to znate jer ste i novinar Slobodne Dalmacije, prvi se sa projektom pohvalio župan. A možemo pričati o stavkama projekta. Gospodin Mimica. Pa pazite, nije korektno od gospodina bivšeg gradonačelnika da kaže da ga HDZ mogao voditi. Investitor je županijska lučka uprava i grad Omiš. Isključivo ga mora voditi on kao gradonačelnik i grad Omiš. Mi smo napravili UPU za gradsku luku grada Omiša i mi od toga ne odustajemo i mislimo da to tako treba biti dalje. To što je gospodin župan se komentirao taj projekat u Slobodnoj, mislim da nije ni on bio do kraja upoznat sa projektom, jer vi ste smanjili gabarite gradske luke i vi niste napravili pravu namjenu gradske luke što treba gradu Omišu. Gospodin Vukasović, recite, gospodin Kovačić, izvolite. On ima za dogradonačelnika jedan brodar koji jedan misli na jednu, samo on misli tako, a svi ostali misle drugčije. Ovo vam je, jel se može vidjeti? Može. Ne vidi se tu baš. Samo slobodno govorite, mi ćemo to fokusirati. Ovo je novi veličina luke, znači ne usvojeni naš prijedlog luke, ovo je stari. Znači nije smanjeno, nego je povećan. Ovo je novi, što pokazujete, pokažite sad ovaj drugi. Ovo je stari. Znači ništa nije smanjeno, čak je u ovome novome povećano. Ja znam da ga možda mu se njegov dogradonačelnik ne razumije u to, ali nažalost to je istina. Što se tiče luke, da će to biti marina, kako govori njegov dogradonačelnik, naravno da nije ni to istina, zato što ta luka će mora prvo zadovoljiti potrebe domaćih brodara, tako je po zakonu. Oni su, dok je ta još njihov dogradonačelnik bio predsjednik stranke HDSSB-a, oni su nam uputili dopis koji su stavili kao razlog rušenje proračuna. Pa su rekli da mi želimo od gradske luke napraviti marinu, to je totalna glupost, to nema veze sa zdravom pameti. Jer dali smo mu opis, dali smo objašnjenje u tekstualnom dijelu prostornog plana. Dakle, moguće je mijenjati udio i položaj pojedinih dijelova luke, operativni, komunalni, nautički dio luke, te kategorije vezova u smislu duljine i širine veza. Naprijed smo još jednu stvar vezano za njihov prostorni plan, a to je da smo u dogovoru sa županijom i sa županijskom lučkom upravom iz luke izbacili sportsku lučicu kao predmet manipulacije. Ona je bila u starom urbanističkom planu jer sportska lučica, nakon što je investitor, županijska lučka uprava i županija naprave luku, sportska lučica ide na koncesiju. Šta bi se onda desilo? Dakle, ni županijska lučka uprava to nije htjela napraviti. Znači, napravit će luku da bi se onda jedan dio luke da na koncesiju i otišao privatnom investitoru. Još nešto. Omiški brodari od 2010. godine, od kad je usvojen prostorni plan, pitajte kapetana Jozu Baučića, insistiraju od tadašnje gradske vlasti da pokrenu postupak izgradnje luke. Nažalost, oni to nisu napravili. 2010. Da, pitajte, to je na dopis od gospodina Baučića. Imate nešto dodati? Gospodine Mare Kovačiću, pokažite, kad ste vedno grafički dio, pokažite vaš prijedlog urbanističkog plana koji je bio na javnoj raspravi. Evo. Pokažite ga. Mislim da ne možemo ovako... Gospodine Vukasović, ja ću upravo vas sad pitati. Da li vam je sad iz ovoga jasno i kao našim gledateljima zbog čega je pravo proračun? Rekli ste da vam nije bilo jasno? Nije mi jasno. Mislim, ja znam formalni razlog. To je bilo kod vijećnika koji je, rekao sam, 5 do 12 glasao protiv proračuna. Ja sam taj formalni razlog čuo, ali ja ga ne prihvaćam. Mislim da on ne stoji. Jednostavno, ako se radilo o jednoj točci u jednoj stavki, jednoj točci, onda je on uvijek bio ta ključna deveta ruka koja je mogla presuditi kad bi ta točka došla na gradsko vijeće. Međutim, on je vijećnici HDZ-a i taj vijećnik koji je oborio proračun, oni su oborili kompletno funkcioniranje jednog grada, a onda vi morate preuzeti odgovornost, recimo danas da
omiški vatrogasci već 3 mjeseca ne primaju plaću. Jer su oni stavka proračunska, kako nije prošao proračun, tako ni njihova stavka u njihovom proračunu nije prošla. I tako dalje, i tako dalje. I svi ti projekti i gradske luke koje se zaustavljaju, i projekti izgradnje vrtića i vodoopskrbe gornjih Poljica i sve to skupa, kolabirao je grad na, ajmo reći, 6 mjeseci i izgubili smo sigurno kao grad ono direktno 1 000 000 kuna. A mislim da to u današnje vrijeme... Ne znam ko to sebi može takav luksuz priuštiti da se ponašamo kao pijani milijarderi. Gospodine Kovo, vi ste rekli da ste jedini ispred SDP-a imali amandman. O čemu se radilo? Naš amandman je bio znači na projekt izgradnje šetnice i kanalizacije Omiša do Piska. To je jedan veliki projekt koji se definitivno ne može napraviti u godinu ili dvije, ali naš amandman je vodio osiguravanju sredstava, znači da se krene sa projektnom dokumentacijom za navedeni projekt i znači da osiguraju se preduvjeti za izgradnju navedene. U svojim imice, recite. Ponovo bih pitao gospodina Ivana Kočića, neka pokaže grafički dio upiva luke koji on dao prijedlog. Gospodine Kovačić, sebi... možemo vas to zamoliti tako da riješimo, da tu dvojbu razriješimo. Na ovom grafičkom dijelu se vidi da nema lukobrana od strane fratara, u stvari od strane škvera, i da je pumpa postavljena na markicu škvera, znači na markicu škvera, i da jednostavno ta pumpa nije zaštićena. Ne da Bože sutra ako litar, dva ili tri, pet goriva dođe u more, zagadeće se i plaža na Slavinju, i plaža na Brzetu, i plaža u Ravnicama. U Omišu ne može biti luka bez lukobrana sa njezine istočne strane. Evo, čut ćemo odgovor. Njegov savjetnik ga stvarno loše savjetuje. Županijska lučka uprava je financijer izgradnje luke i šetnice prema istočnom dijelu grada Omiša. U prvom dijelu faze izgradnje luke se radi ovaj dio luke. U tekstualnom dijelu prostornog plana. Tekstualnom dijelu prostornog plana kaže: u krajnjoj etapi realizacije luke planira se gradnja istočnog vanjskog lukobrana kojim će se zaštititi lučko područje od radionice za remont, izradu plovila do današnjega mula. I data je skica u prostorni plan. To je ono što i oni radu, to je ovo. Sa velikim lukobranom. Mislim, ja ne mogu vjerovati, to sve piše. Ja ponavljam, nemojte slušati vašega savjetnika, jer on radi samo isključivo o vlastitom interesu. Rađeno je isključivo za brodare i prikazano je brodarima. Još jednu stvar ću reći, a to je, rađeno je i u dogovoru sve sa Županijskom lučkom upravom da biste zaštitili domaći brodari. Ja nisam kriv što je naš bivši gradonačelnik, dakle gospodin Škaričić, njegov prijatelj, koji je gradski vijećnik Vigido, što su išli, to su rekli na zadnjem gradskom vijeću, da su išli u župana opstruirati omiške projekte. I gospodine Mimica, znate i vi kakve riječi govoru, a to je nemojmo u Omišu ništa raditi jer mi nismo na vlasti. Gospodine Mimica, čućemo vas još jedan odgovor vezano za gradsku luku, pa ćemo završiti tu temu. Kažite. Apsolutno demantiram ovo što sad rekao gospodin Kovačić, jer niko... Što ste rekli, da su gospodin Ivan Škarić i gospodin Neven Mimica... Da su išli tamo, to apsolutno demantiram, jer niko normalan ne može, niti hoće raditi kontra grada Omiša. Ali to su rekli na gradskom vijeću? Nisam bio na gradskom vijeću, ne znam, ali ograđujem se od te izjave, niko normalan to neće napraviti. Pa to se dobro rekli, niko normalan. Niko neće ići i opstruirati bilo koji projekat u gradu Omišu. Dalje, kad ste već spomenuli gospodina Baučića, kapitana Baučića, UPU gradske luke radila tvrtka Urbos, ja sam bio uključen u taj projekat, i gospodini Baučić, jedan i drugi, i Jozo i Zoran, i svaki brodari iz Omiša su imali preporuku kod gospođe koja je direktorica Urbosa da idu tamo i da dogovaraju tu gradsku luku. I ta gradska luka je dogovorena, taj projekat UPU je dogovoren isključivo s omiškim brodarima. I to je prvi put bilo da je jednoglasno jedan UPU prošao na gradskom vijeću. Je prošao jednoglasno. Dalje, što se tiče, što je rekao gospodin Vukasović, da vatrogasci nisu dobili plaću, da određeni ljudi u gradu Omišu nisu dobili plaću, to tako ne bi trebalo biti. Jer dolaskom povjerenika on je morao osigurati hladni pogon, jer su u proračunu osigurana sredstva i svi ljudi moraju dobiti plaću. Ali do njegovog dolaska je to potrajalo. Ne, molim vas, samo gospodin Kovačić, pa gospodin Vukasović. Odgovorit ću na obje dvije stvari. Mi kad smo radili UPU, radili smo ga zajedno sa idejnim projektom, tako da smo imali i batimetriju, dakle dubinu mora na određenom, na akvatoriju luke i sastav dna. Ja moram priznati da na starom prostornom planu, urbanističkom planu koji je na snazi, je apsolutno kriva batimetrija. 100 metara od obale, Omišani će znati, 100 metara od obale
u prediju kafića Bonaca, Omišani će znat, je prikazana dubina od 10 metara. Tamo je 30 metara dubine. Prikazana dubina u prostornom planu od 10 metara. Ja jako dobro znam. Jesmo s tim završili gradsku obnovu? Jesmo, i druga stvar. Povjerenik ne može osigurati hladni pogon zato što povjerenik mora raditi proračun, taj privremeni proračun prema rashodima od prošle godine. Nama je problem sa rashodima zato što nam ulazi i dvorana. Mi smo u fazi izgradnje dvorane gdje na račune dolazu po milijun i više kuna. Gospodine Vukasović, evo dajemo vama riječ. Zahuktali smo se ovdje. Dakle, dajemo riječ da demantiram ovaj dio. Gledajte, vatrogasci znači nisu dio hladnog pogona kojeg onaj tehnički odrađuje povjerenik koji dođe. Oni su dio proračunske stavke iz koje se oni kasnije financiraju. I jednostavno nedonošenjem proračuna i oni su izgubili tu stavku iz koje financiraju. Dajte, pomogite nam pa da razriješimo ovu priču vezano za gradsko vijeće. Što se tiče ove projekta gradske luke i priče o luke, ja predlažem da vi napravite jednu emisiju samo o tome. A mislim, ipak smo se došli slučajno. Mi ćemo i dalje, da. Gospodine Kovo, evo vama dajem riječ. Naime, da li je uopće o jedan projekt, a to je gradska luka, razlog da se sruši proračun i da praktički sad 700.000 kuna potrošite na nove izbore? Pa ja mislim da nije. Znači, mislim da je to stvar koja se mogla dogovorom riješiti i mislim koja se je rješavala nekim dogovorom. Nije stvar i bilo bi dobro da je samo 700.000 kuna trošak, ali trošak je 700.000 kuna samo izbora. Dok ostali, znači, trošak je puno veći, a i izgubljeno vrijeme od 4 mjeseca je. Tako da definitivno mislim da to nije jedini razlog zbog kojeg bi trebalo se rušiti proračun. Gospodin Kovačić, kažite. Pa, htio bi reći, ukoliko je problem gradska luka, onda čekate na gradskom vijeću usvajanje proračuna, usvajanje prostornog plana za gradsku luku i njega ne izglasate. Ne mora cijeli grad biti žrtva projekta gradske luke. Znači, ukoliko se neko ne slaže s tim, nećemo tu točku usvojiti. Ne moraju vatrogasci ne dobiti plaću, ne mora cijeli grad stati, ne mora se u kućićima vrtiće ne napraviti. Sve Mimica. Ma nemojte sad to tako prezentirati. Ja sam rekao da mi nismo bez zadovoljni cjelokupnim radom gospodina bivšeg gradonačelnika i da smo smatrali da se nije snašao u svojoj funkciji. Jednostavno, više projekata tu koje sam ja nabrojio, nisu bili s tim zadovoljeni. Nemojmo se samo uhvatiti gradske luke. Jeste li bili zadovoljni sa smanjenjem duga koji je bio u gradu? Nisu. Ma pazite, smanjenje duga je svakako dobro. Međutim, treba se vidjeti koliko je u vremenu kada je gospodin Kovačić bio gradonačelnik, koliko je dobio ekstra prihoda koji nismo mi imali od strane legalizacije i od strane povećane rente od HEP-a. Znate, evo, ja ću... Sve Kovačić, kažite. Ja sam knjiški moljac, pa tako ja uvijek svega imam. HEP je prije, znači, negdje oko 1,5 milijuna je veća renta od HEP-a godišnje. Što se tiče ekstra prihoda, nismo imali nikakve ekstra prihode osim toga od HEP-a, što se tiče legalizacije, to se razdužilo na duži dio vremena, ali što se tiče duga, oni su meni prikazali dug kad smo došli na vlast od 24 milijuna kuna. Ukupni dug i obaveze grada Omiša su bili 56 milijuna kuna. Milijun stvari mi nisu prikazali, plus kosturi iz ormara koji su ispadali. Tek tako, možemo nastaviti, ćemo postaviti dalje. Znači, nije bilo nikakvih ekstra prihoda. Vaš komentar vezan za dug, za grad, evo, samo da gospodin Vukasović kaže. Pa gledajte, u prvom redu dobro je to što se izašlo sa podacima, što smo mi napokon imali uvid, mi kao gradski vijećnici, a da ne govorim šire, imali uvid u to kako je uopće financijsko stanje grada. Naravno da ukoliko je u gradu u 18 mjeseci, ako je dug smanjen za 15 milijuna kuna, naravno da ćemo to pozdraviti. Pa ja sam na kraju krajeva i zato i glasao za proračun. Nisam bio za rušenje proračuna. Gospodine Mimica. Ma pazite, diskutabilno koliko je dug taj ostao. Jer bile su revizije i prije toga. I revizije svake godine pročešljaju sve. Imate li onda podatke? Bili ste do gradonačelnika? I gospodin Ivan Kovačić je naručio svoju internu reviziju. Pa želio bi ja također nju vidjeti. Prema mojim podacima, on je nju naručio isto da se vidi šta se je dogodilo, koliko je dug rada Omiša. Što vam je pokazao unutarnje revizije? Onako kakav je bilo polugodišnje izvješće, znači bilo je oko, znači dobili smo negdje oko 26 milijuna kuna dospjelih obaveza, u to vrijeme je bilo negdje oko 5 milijuna kuna duga prema bankama, iako je gospodin Škarić rekao da oni nikad nisu bili dužni bankama, imali smo 6,5 milijuna, 6,600 smo bili dužni prema bankama. Međutim, tu se nisu prikazale obaveze
o nenamjenskom trošenju novca. Tu se, na primjer, nije pokazalo, evo, ja ću samo neke nabrojiti, 600.000 kuna, nije plaćena druga rata za elektrifikaciju poduzetničke zone Kostanje. Županija traži od nas 400.000 kuna, jer je županija dala novac za ekoletno sela Ume i Čažin Dolac, što je bivša vlast to potrošila nenamjenski na ko zna kakve stvari. Imaju samo, ja mislim, 50.000 kuna je bilo opravdano. Što ima dalje? Dug općinama, dugi rat i šestanovac za otplatu stanova, društvenih stanova. Gospodin Škarić je sa toga računa diga negdje oko, sve skupa oko 800.000 do 900.000 kuna novca od dugog rata i šestanovaca kojeg sam na kraju mora ja vratiti. Ajde, da ne pričam dalje. Idemo, da, gospodin Kovoš, po vama, koji je glavni problem grada Omiša? Pa dobro, Omiš ima više tih velikih problema, ali evo recimo promet je kroz Omiš jedan od većih problema. Znači, svi znamo koliko se ljeti stvara prometni čep u Omišu i koliko se vozi do Splita. Relacija koja bi se trebala odvesti za nekih pola sata se vozi i po 3 sata. Tako da to je jedan od bitnih problema koje je rješenje, znači ima, bit će znači, izgradnjom brze ceste Trogir-Omiš, ali to sigurno neće u sljedećih 5-6 godina biti. A zato znači je i prijedlog je išao jedini SDP jedini prije 2 godine znači donio prijedlog izgradnje donje za obilaznice tunela kroz iz luke u Planovo i mosta preko Cetine čime bi se riješio taj problem, a i otvorila bi se jedna velika stvar da Fošal postane šetnica. Znači to sa svim svojim sadržajima i znači ulica koja spaja cijeli grad i za turizam neprocjenjivo mislim. A zatim imamo i mnogo drugih, normalno, i nezaposlenost u gradu je sigurno jedan od velikih problema, možda i glavni. Tu se i u zadnjih 25 godina se stalno pokušavalo nešto riješiti, ali evo i od ovih poslovnih zona, Kostanje i Gata, za sad su mrtvo slovo na papiru, ono ništa od njih. Zatim izgradnja koja je bila pompozno najavljivana u Ravnicama hotelskog kompleksa, ni od njega nema ništa. Znači mi smatramo da treba tim poslovnim zonama pokušati ih osposobiti, ići s njima, ali definitivno probleme nezaposlenosti rješavati kroz turizam, znači, ali ne turizam samo u priobalju, već spojiti turizam priobalja zajedno sa tim zagorskim dijelom, to je zaobaljem Omiša koje može se na kvalitetan način spojiti. Imamo primjer izgradnje eko tržnice u kojem bi, znači, planiramo tom izgradnjom ekotržnice na kojem bi prodavači imali svoj certifikat, znači, i da jedino oni mogu prodavati, ali normalno i tim turistima ponuditi da mogu ići na tim OPG-ovima koji proizvode tamo na njihova mjesta kupovati, znači uključiti taj seoski turizam, a u Omišu normalno turizam, teško, rijetko koji grad u Omiš, kao Omiš može pružiti koliko u kulturnom smislu, znači imamo ipak Omiške gusare, Poljičku republiku, koja je zajedno sa Dubrovačkom možda najprepoznatljivija na Jadranu. I definitivno sportski dio, posebno ekstremni turizam, znači od raftinga. Znači, puno toga možete ponuditi, jer tako. U svemi Mice, vi ste imali repliku, pa ću nakon replika tražiti od vas da mi isto kažete koji je po vama najveći problem grada Omiša. Ma dobro, od replike bi odustao, zato što više smo dalje. Dobro, idemo dalje onda. Kažite probleme. Ma pazite, kao najveći problem grada Omiša je nezaposlenost. I to je u cijeloj državi i u gradu Omišu. I mi jednostavno kroz program HDZ-a i mojih partnera domoljubne koalicije imamo 15 točaka i želimo taj problem riješiti, odnosno omogućiti da se taj problem riješi i da pokušaju se mladi ljudi početi zapošljavati u Omišu i ostajati živjeti u Omišu i da ne idu dalje. Kad govorim Omiš, ja govorim teritorijalno, meni Omiš od Piska do granice sa Triljom i Čekotine Lađe, normalno taj teritorijalni dio. Znači da ne misle moji ljudi da sam zaboravio i srednja policija i gornja policija i one koji su Zagori i one koji su priobalju. Kažem vam, nama je glavni problem sanacija stijena, to smo već rekli, izgradnja i dovršetak gradske luke u Omišu, izgradnja srednje škole u Omišu je gorući problem gdje je grad već dao osigurao parcelu i gdje jednostavno treba to krenuti. Prometna izoliranost grada je ogromna, treba pogurati obilaznicu Omiša koja je žila kucavica će postati grada, odnosno omogućit će život u gradu jer će se dio prometa zaobilazno odvijati izvan Omiša. Dovršetak zaobilaznice Gata Zvečanje koji ću kasnije elaborirati dalje kad budem o mom programu govorio.
Dovršetak kanalizacije Brzet Mala Luka, dovršetak sekundarne mreže kanalizacije Borak Omiš i Omiš Zakućac, izgradnja kanalizacije i šetnice Lungomare od Omiša do Piska, spoj ulice Frstepana Vrlića sa Jadranskom magistralom, izgradnja dječjeg vrtića na Ribnjaku u Kučićima i u Donjoj Ostrvici, nastavak izgradnje magistralnog vodovoda u Gornjim Policima i mrežnog vodovoda u selima i aktiviranje poslovnih zona. Gospodine Vukasović, isto pitanje za vas. Detekcija praktički ovih problema koji su doveli u grad Omiš u ovoj situaciji. Pa slažem se sa ovim da je nezaposlenost najveći problem u principu svih naših gradova, pa tako i grada Omiša. Nažalost, mi smo nekakve adute koji su nas trebali pokretati kroz zadnjih 15 godina. Mi smo ih, jednostavno nismo ih realizirali. To je od projekta Mala Luka, gdje je trebala se desiti jedan hotel od 5 zvjezdica i bungal i otvoriti se 100-tinjak radnih mjesta. Mi smo to propustili napraviti. Isto tako, projekt Ravnice, hotel 5 zvjezdica, 200-tinjak radnih mjesta, ostalo je mrtvo slovo na papiru. Jednako tako, naše gospodarske zone i Kostanje i Kostanje Blato i Gata jednostavno su u samom začetku kao što su bile i prije 15 godina. I to su nekakvi aduti koji su jednostavno gradska zemljišta koja su trebala donijeti nove vrijednosti. Mi to nismo uspjeli iskoristiti i sad šta nam ostaje? Ostaje nam se bazirati da jednostavno potičemo malo i srednje poduzetništvo, da više fokusa bacimo na našu poljoprivredu, da zajedno sa županijom uspijemo ishodovati ekocertifikate, da bi naš čovjek, jednostavno se moramo vratiti u realni sektor, da naš čovjek od 1000 ili 1500 kvadrata u našem zaobavlju, srednjim ili gornjim Poljicima može egzistirati, da može imati nekakva mjesečna primanja. Za to im treba ljudima osigurati i tehničku vodu, jer po cijeni od 13 kuna po metru kubnom mi teško možemo očekivati da čovjek može rentabilno danas proizvoditi hranu. Isto tako jednostavno se moramo bazirati na realne projekte, jer kad danas govorimo o nekakvom programu, moramo znati da su ovo privremeni izbori i da su ovo u stvari izbori na 2 godine. Ono što je još od nekakvih naših planova tu bilo, naravno da bi to bila i realizacija već postojećih projekata. Normalno da ćemo iskoristiti 50 miliona za sanacije stijena, što je država već predvidila. Naravno da ćemo nastaviti gurati projekt gradske luke, mada on u ove 2 godine realno ne može biti napravljen. Što je spomenuo i gospodin Mimica, vodoopskrbe u Gornjim Poljicijama, priključenja kućanstava na sekundarnu mrežu, odnosno dovođenje do kućanstava ili završetka dvorane koja je praktički pred završetkom. Naš program je isto tako jako jedan bitan poticanje stanogradnje na području grada Omiša. Dakle, to je isto jedan projekt koji je 2001. godine, znači država daje intencije lokalnim zajednicama da kreću u stambeno poticajnu stanogradnju. Od onda do danas u gradu Omišu se po tom pitanju nije napravilo ništa. Napravilo se nekoliko zgrada u privatnim aranžmanima, ti svi stanovi našli su svoje kupce, dakle ne možemo govoriti o tome da nema interesa. Ali po pitanju stambeno poticajne stanogradnje mi smo baš na onom početnoj stadiju koji smo bili. Isto tako moramo riješiti pitanje prometne povezanosti naših srednjih i gornjih Poljica i ukupnog grada Omiša. To bi riješili kroz nekakvo subvencioniranje. Do juče smo imali te veze pokrivene sa Prometom Split firmom čiji smo i kao grad Omiš i mi su vlasnici. Međutim, te linije su ukinute i ljudi su jednostavno ostali bez prometne povezanosti. Recimo, iz Tugara do Omiša danas nemate ni jednu direktnu liniju koja povezuje naše Tugare sa centrom grada. Isto tako moramo razmišljati o kulturi. U ove 2 godine Hrvatska stranka prava će osmisliti javni otvoreni prostor za održavanje raznih kulturnih manifestacija, što u Omišu u ljetnim vremenima posebno jako fali.
Evo, vi ste mi sad kroz ove sve probleme grada ponudili svoj program. Da. Još imam pitanje za gospodina Kovačića. Gospodin Škaričić je bio 18 godina gradonačelnik, vi godinu i po. Jeste li sad na kraju napravili kompletan rezime što to je problem u gradu Omišu? Da, znamo. Glavni problem je grada Omiša, to smo pitali pre neki dan na radiju, promet, vodoopskrba i odvodnje, kanalizacije. Što se tiče, evo, krenut ćemo sa vodoopskrbom. Vječna vodoopskrba, vječno obećanje. Zamosor je završen magistralni cjevovod. U Novim Selima već su jedan zasok je dobio vodu. Da nije bilo pada proračuna, još su tri zasoka, već je bilo dogovoreno sa izvođačom da dobiju vodu do svojih kuća. U Trambusima je također početa izrada sekundarne mreže. Krenit će prema Docu Gornjem, Srijanima, dakle većina će se spojiti ljudi. Mislim da bi se mogli u godinu dana jednom, pa neću, bit ću, ma reći čak i možda 50% ljudi tih sela koji su čak u blizini magistralnog cjevovoda mogli bi se spojiti na vodu. Što se tiče nekih stvari, samo bi se osvrnio, da, slažem se sa svim ovim stvarima što su kandidati rekli za program, međutim, pričamo o dvije godine. Treba završiti nekakve akutne stvari. Akutna stvar vam je, prva stvar, mora se završiti dvorana uz vodoopskrbu. Znači, uvjeti stanovanja se moraju tim ljudima gori osigurati. Dvorana, imate u ovoj godini, morat ćemo sigurno dati još sigurno 10 milijuna kuna i naći za izgradnju dvorane i prometnica oko dvorane, ne samo oko dvorane, nego od ribnjaka istog, dakle od dvorane pa do crkve, jer ti i u Omišu ljudi žive u katastrofalnim uvjetima gdje je ispred kuća i nje blato. Naravno, podržavam projekt gradske luke, da ga uzme bilo koja stranka da ga vodi, samo neka ga završi do kraja. Plan izgradnje gradske luke, početak izgradnje gradske luke bio je 2016. na 2017. Dakle, u idućoj godini. Naravno, vrtić u Kučićima, isto vječno obećanje. Ne znam zašto ga nisu napravili prije, ali izgovor je bio da postoje takav zakon. Nije, mi smo u našoj građevinskoj dozvoli stvarno dobili da se radi za vrtić. Znači, dakle, taj prostor na katu da je za izgradnju vrtića. U Dugom Ratu je vrtić napravljen na katu prije par godina. Morat ću se osvrniti samo na ove stvari vezano za gospodarstvo. Mi moramo osigurati gospodarstvenicima da radu hoteli ili da otvaraju firme kod nas. Nažalost, je Ravnica mala luka, evo sad izgleda da počinje izgradnje. One nisu uopće u fazi početka izgradnje. Počet će se sad raditi hotel na ribnjaku. Što se tiče poduzetničkih zona, moram se osvrnuti na to, to je isto jedna veliko obećanje i velika laž. Poduzetnička zona Kostinje, o kojoj svako priča, tek smo mi sad naručili izradu UPU-a, znači za područje Kostanja, tek nakon toga mora se napraviti parcelacijski elaborat, pa tek nakon toga ide izvlaštenje od države. Znači, pričamo 10 godina o poduzetničkoj zoni Kostanja, imamo još 10 godina da bi je dovukli. Tako je, tek je sad naručen urbanistički plan. Naručili smo ga prošle godine. Što se tiče poduzetničke zone Gata, mi smo završili parcelacijski elaborat, tek sad, znači napravljen je UPU, završen je parcelacijski elaborat, tek sad može ići izvlaštenje od države. Inače, samo da kažem, kako meni dogradonačelnik radi radio je prije mandata u firmi Galeb, on je već 10 godina u svome planu razvoja, imaju preseljenje u Gata, znači moglo se napraviti puno prije. Kad ispunite obećanje čovjeku, onda više nemate što obećati. Evo, očekivana replika, gospodina Mimica. Krenut ću od traga. Poslovna zona Kostanje. 157 hektara, ostavljeno u županijskom planu, ostavljeno je u urbanističkom planu grada Omiša. Dolazimo na vlast gospodina Kovačića, on ili neko iz njegove ekipe, bio vam veliki naslov u tiskovinama, poslovne zone nema ni u tragovima. Kako? To ste izjavili, bi to pisalo u tisku. Tako je. Ostavljeno je u županijskom planu, ostavljeno je u gradskom planu. Vi da bi napravili UPU, vi trebate znati koji su investitori i koje su želje investitora. Nas je uhvatila kriza, odnosno mi smo upali u recesiju koja se dogodila u Europi i koja se dogodila u Hrvatskoj. I nama nije jednostavno, nisu investitori bili zainteresirani, nisu bili zainteresirani za tu zonu. Zašto? Zato što u jednom trenutku su otvorila istočna tržišta, čak Bjelorusija. I ljudi, investitori iz Europe su odlazili u Bjelorusiju. Zbog cijene rada koja je negdje bila 50 do 100 dolara u brutu je koštala poslodavac radnik na nivou mjeseca i mi nismo mogli
mogli dovesti kvalitetne investitore u tu poslovnu zonu. Svemice, što je bilo sa Gatima i izmještajem Galeba? Njega ste već imali tu? Tako je, imamo UPU Gata, gdje smo bili u pregovorima sa Galebom i još uvijek smo u pregovorima sa Galebom i Galeb je izrazio želju da će ići u poslovnu zonu Gata i prema njegovim željama je napraven UPU Gata. I onda opet i Galeb u jednom trenutku također ušao u krizu, hoće se seliti, neće se seliti i mi smo Galeb uvjetovali da Galeb mora napraviti tvornicu u Gatima da bi se oslobodila dole mu ona zona na punti da bi dole išli hotel. Nismo nikako htjeli doći u situaciju da Galeb dole iseli tvornicu, preseli na neko drugo mjesto i da dole radi hotelsko-turističko naselje, a da naše žene koje rade u Galebe u godinama ostanu, amo pod navodnike, bez posla u Omišu. Nadalje, mi trebamo reći da dok sam ja bio član poglavarstva zadužen za turizam, da je u natječaju, da je Galeb dobio autokamp na natječaju i da je taj autokamp održao u životu Galeb. U trenutku kad je Galeb dobio taj kamp, on ima cirka nekih 600 i nešto zaposlenih žena. Sad ih ima oko 370-80. Sve su one uredno otišle u mirovinu ili su otišle sa otpremninama i to je jedna od rijetkih tvornica trikotaže donjeg rublja u Hrvatskoj koja je preživjela. Dobro, to je privatna tvornica, ali tako? Nema tako je, za tako je, pasta, ali ima, vrlo bitna je za grad. Vrlo, vrlo bitna je za grad zbog zapošljavanja naših žena. Pasta, i mi jednostavno, ja sam i dalje, bez obzira što nisam u bilo kakvoj ulozi u gradu, u kontaktima i sa direktorom Galeba i sa ekipom koja želi investirati dole i koja želi investirati u Omiš. A pazite samo malo da se referiram na magistralni vodovod. Magistralni vodovod 9,3 milijuna kuna je osigurala vlast, HDZ-a vlast koja je bila u gradu Omišu i potpisan ugovor sa Hrvatskim vodama i mi smo ga u biti izrealizirali sve do kraja. Gospodin Kovačić je samo na hidrantu pustio vodu. Mi smo napravili projekat mreže, sekundarne mreže u Novim Selima i taj projekat je dočekao njega. Jer nas je bila sramota da Blato ima vodu i ima sekundarnu mrežu, a da ta voda prolazi kroz Nova Sela i da Novoseljani nemaju vodu. Čut ćemo sad repliku, jeste gotovi? Tako. Gospodin Kovačić, replika. U Novim Selima već ima vrijeme da je napravljena voda i spojeni su ljudi samo podobni. Ostali koji su bili dalje od magistralnog cevovoda nisu, samo par kuća uz magistralni cevovod podobnih. Što se tiče, mislim, ovo, ja se slažem sa gospodinom Mimicom, naravno da je firma Galeb, firma koja je stvarno potrebna gradu, on išao da velik broj žena radi, tako da ne bi stvarno išao dalje u to. Što se tiče magistralnog cevovoda, mi smo pustili sa hidranta, ne sa cisterne. Možemo dalje, tako? Možete. Gospodin Kovo, meni interesira kako bi vi ocijenili ocjenu rada gradskog vijeća. Evo sad smo vidjeli da je bilo i nekih, možemo slobodno reći, pretumbacija, da je bilo nekih kupovanja. Pa dobro, mislim da do prije dvije godine, dok je HDZ bio na vlasti, oni su imali apsolutnu većinu u gradskom vijeću i normalno funkcionirao je na način da dignu ruke bez obzira na šta sve ostali. Znači, oporba kaže, prolazi njihovo prije godinu i pol dana je, znači, dolaskom gospodina Kovačića na mjesto gradonačelnika. HDZ i dalje imao 9 vijećnika i, znači, tu je već bilo onako situacija, gradonačelnik s jedne strane, većina vijeća s druga, ali onda je došlo do tog momenta kada je predsjednik gradskog vijeća, dr. Močić, prešao na stranu nezavisne liste Ivana Kovačića. Znači, tu je došlo do tog prelaska, ali onda poslije, znači, vrlo brzo je HDZ dobio još jednog tog gospodina koji je, eto, dao im taj deveti glas. Gospodin Vukasović, pitanje je za vas. Isto tako, kako bi ocijenili vijeće, da li je oporba radila za grad ili ne, ili samo su dizali, kako su imali većinu, imali su vlast? Pa, situacija u gradskom vijeću, ja sam bio i u sazivu prije, u situaciji kad je 11 vijećnika od 19 imala Hrvatska demokratska zajednica i to dobro, mislim, nije bilo nikakvih potresa. U ovom sazivu od 2013. bilo je puno dinamičnije u gradskom vijeću. Pa, znate šta, ako uzmemo da je već nakon pola godine se išlo na rušenje legalno i legitimno izabranog gradonačelnika, onda dolazimo do zaključka da je to jednostavno bilo iz namjere da se opet nekako su se našli uvrijeđeni što su ostali bez fotelja pa su mislili da je to da je to valjda u nasljedstvo ostavljeno i išli su rušiti. Tada se pokazalo zaista da predsjednik vijeća tada gospodin Zvonko Močić je postupio po
ja bih rekao, po svojoj savjesti i on je podržao proračun zato što je smatrao da je to dobro za funkcioniranje grada. Nakon godinu dana, kažem 5 do 12, desilo se to da smo mi bez te nekakve većine u gradskom vijeću ostali i proračun je pao. Ne bih baš se složio da je oporba djelovala ono što se kaže konstruktivno ili da je da je podržavala dobre projekte, a one i davala neke svoje inicijative koje bi zaista bile podržane u tom trenutku da su ocijenjene kao valjane i konstruktivne. Gospodin Mimica, vi ste među 17 vijećnika imali 9, jeste li bili konstruktivna oporba? Pazite, ja nisam bio vijećnik, ali prema ovome što sam znam i kontaktirao sa mojim vijećnicima i sa mojim klubom vijećnika, bili smo konstruktivna oporba. Međutim, ja bih ovdje nešto rekao. Nije bilo kupovine vijećnika. I nemojte tako govoriti. Nije bilo kupovine vijećnika. Mogu sam. Nije bilo kupovine vijećnika. Gospodin Zvonko Močić, koji je bio dugogodišnji član HDZ-a i predsjednik gradskog vijeća grada Omiša, prošle godine kad je HDZ htio rušiti proračun, nije bio za to i on je bio protiv rušenja proračuna. Gospodin Zvonko Močić je nakon toga isključen iz stranke. Ja osobno sam rekao gospodinu Zvonku Močiću, koji je i moj ljekar, rekao sam, ja podržavam sve, ljudi su u braku 20 godina, pa se rastave, ljudi su u braku 40 godina, pa se rastave, sve to normalno. Samo je po meni Zvonko Močić, jer bi tako ja napravio, trebao vratiti mandat HDZ-u. Jer ga nije dobio on, niti sam ga dobio ja, niti bilo koji vijećnik HDZ-a osobno, nego dobila ga je stranka. Jer mi smo velika stranka i dobila ga je stranka. Kako ste bili kao oporba? Da li možete to učiniti sad? Konstruktivni, gospođo. Konstruktivni. Stanite sam, i mogu još reći dalje. Oni sad govore o kupovini vijećnika gospodina Filipa Jurjevića. Gospodin Filip Jurjević nije kupljen vijećnik, nego mi smo razgovarali i mi smo se našli na projektima. Gospodin Filip Jurjević nije bio zadovoljan načinom kako radi gradonačelnik. Isključivo smo se našli na projektima. Nikakve kupovine, da bude jasno, nikakve političke trgovine nije bilo. Sad ćemo čuti gospodina Vukasovića, on ima repliku prije vas. Ne, demantira bi ovu tezu da je neko rekao da je bilo ko kupljen. Ja to nisam rekao ni u jednom trenutku. Ja sam rekao da je se to prevrat se desio u 5 do 12 i rekao sam da bih volio znati razloge zbog čega je to došlo. Ja ni u jednom trenutku nisam rekao da je neko kupljen i isto tako u ovome drugome dijelu da je mandat gradskog vijećnika je personalni. Ima ga onaj koga zaslužuje, tako kaže zakon. A ne znam što je to treba, doktor Zvonko Močić ili bilo ko drugi vraćati stranci, ne znam. Gospodin Kovačić, vi ste imali repliku? Tako je, repliku isto vezano za doktora Močića, nije isključen iz stranke, doktor Močić je istupio iz stranke, to je prvo. A drugo, da su se našli na projektima, uvijek kažem, najljepše je kad političar piča, mi imamo projekte. Uvijek kažem, dajte mi koje. Evo, na primjer, gospodin Mimica je spomenuo projekt izlaza fra Stjepana Vrlića na magistralu, taj projekt je ocjenjen sa jedinicom. To bi značilo da je u fazi ideje. A druga stvar, što se tiče tog projekta, i tu smo kao grad oprostili novac, jedno 5,5 milijuna kuna, iako su Hrvatske ceste imale obavezu da to naprave. Kako bi vi to zajedničko bilo pitanje, recite gospodine? Pa ste, ti je replika 5,5 milijuna kuna. 5,5 milijuna kuna nije oprošteno, nego je bilo učešće za izgradnju ceste prema Gatima. Jer Hrvatske ceste, mi smo tu cestu smo prenamijenili u državnu cestu i Hrvatske ceste su tražile da to bude učešće grada Omiša u ceste prema Gatima. I ne samo to, nego mjesec dana, dva nakon toga treba znati da je donesen zakon da se komunalni doprinos ne plaća više ni na autoputove ni na ceste koje su od državnog interesa. Ne. Replika? Replika, naravno, da je apsolutno netočno što govori. Prvo, nema nikakvog dopisa ili nikakvog zaključka na nikakvim sastancima da su Hrvatske ceste tražile. Gospodin Škaričić je najobičnijim pismom, da niko ne zna, da ga uopće nema u arhivi grada bez klase i urudžbenog broja, oprostio 5,5 milijuna kuna Hrvatskim cestama i uložio je u državnu cestu. Ako smo je prenamijenili, prije je bila županijska cesta. Grad nema pravo ulaganja u državne ili županijske ceste. I drugo, gradonačelnik u vrijeme postojanja gradskog poglavarstva, to je bio drugi mjesec 2009. godine. U vrijeme postojanja gradskog poglavarstva nema dozvolu raspolagati sa tolikom količinom novca. Nema. Dugujte naš odgovor, vaša ocjena rada gradskog vijeća. Kako je bilo s njima zadnjih godinu i po dana?
Pa pazite, ja ću uvijek reći da i onakav rad bi bio dobar, najgore za građane ovi novi izbori, jer imat ćemo dosta troškova, ne samo direktno na izborima, nego indirektno. Kakav je bio rad? Meni je bio, na nekim točkama mi je bio neshvatljiv. Neshvatljivo je uvijek bilo, to sam već ponavljao i kod vas u emisiji, da vijećnik iz Kučića ne digne ruku za rebalans proračuna gdje osiguravamo novac za vrtić u Kučićima, jer smo taj novac dobili preko fondova. Gospodine Kovo, kad bi vas sad tražila da mi se predstavite, znači vi ste svi inače i nositelji ovi liste za vijeće gradsko, ili tako, hoćete mi kazati nešto o sebi, zašto uopće želite ovu utrku za gradonačelnika Omiša i tko su vam zamjenici? Pa, znači, ja sam Ivan Kovo, kandidat koalicijske liste Socijaldemokratske partije, Hrvatske narodne stranke i Narodne stranke reformista, imam 34 godine, diplomirani sam ekonomista, tu završio sam fakultet u Splitu, znači smjer menadžment, oženjen, imam dvoje djece. Moji kandidati za zamjenike su, znači, Emilija Bjetri, majka dvoje djece, vlasnica turističke agencije u Stanićima sa preko 25 godina iskustva rada u turizmu, a dok je kandidat za drugog zamjenika gradonačelnika, gospodin Matko Utrobičić. On je diplomirani inženjer elektrotehnike, cijeli svoj radni vijek je, znači, provodi u HEP-u, to je sad u tvrtci kćeri HEP-a HOPS-u kao rukovoditelj. On također obnaša dužnost predsjednika gradske organizacije reformista u Omišu. A zašto smo se kandidirali na naša lista? Definitivno zato što mislimo da možemo pomoći Omišu. Mislim da nam je to svima. Naša lista se sastoji velikim dijelom od mladih ljudi koji su neopterećeni, sa obrazovani, ja sa dovoljno iskustva i koji mislimo svi da možemo puno pomoći Omišu da promijeni se na bolje. Koliko imate žena na listi? Šest. Gospodin Kovačić, vas Omišani znaju minulu godinu i po dana, ali eto još jedan put ponovimo gradivo i tko su vam zamjenici? Zamjenici su oni koji su bili prije, dakle, gospodin Ivo Tomasović i gospodin Stipe Mekinić. Ne moram pričati ko je ovo oženjenih dica i to s kim se pa stvario. Svi znaju. Gospodin Vukasović, isto pitanje za vas. Da, nekako je logično da je predstavljen na samom početku, a dobro. Kandidat Hrvatske stranke prava, isto 34 godine kao i gospodin Kovo. Tko je stariji od vas dvojice? Pa, ja sam dva dana. Tri dana. Znači generacija, je tako? Znači, 34 godine, 15 godina radnog staža u struci, uz to sam uspio upisati i završiti, diplomirati studij na Pravnom fakultetu u zvanju magistar prava. Predsjednik sam Hrvatske stranke prava i u posljednja dva mandata član gradskog vijeća grada Omiša. Moji kandidati za zamjenike gradonačelnika su profesor Mile Tomas i Vlatka Marušić, ekonomistica. Isto ne bi sad nešto Ne o njima, ali tu će vaši birači prepoznati. Gospodin Mimica, vas poznaju kao dogradonačelnik u dva mandata. Tako je, mene poznaju kao dogradonačelnik u dva mandata. Ja sam star 52 godine, neoženjen, živim u Mimicama, u domaćinstvu sa majkom. Kao dodatni izvor prihoda bavim se turizmom od moje 14. godine. To me je prehranilo. Gotovo moj cijeli radni vijek sam proveo u Omišu. Od toga 16 godina u poreznoj upravi. 8 godina sam bio i direktor porezne uprave. Kao što ste rekli, dva mandata sam bio i zamjenik gradonačelnika profesionalno. U međuvremenu kad sam radio i u knjigovodstvenom servisu Dan, bavio sam se knjigovodstvenim poreznim savjetovanjem. Kažem vam, u mom mandatu sam obavljao dosta funkcija. Od toga bio sam dva mandata predsjednik turističke zajednice grada Omiša, bio sam dva mandata član nadzornog odbora županijske turističke zajednice, bio sam jedan mandat i predsjednik doma kluba Omiš, bio sam dva mandata i član poglavarstva zadužen za turizam i financije. Trenutno obnašam funkciju od 2013. godine zamjenika predsjednika županijskog nogometnog saveza Splitsko-dalmatinske županije. Skoro 20 godina sam predsjednik skupštine poljoprivredne zadruge Mimice. Sve ove poslove obavljam volonterski, bez naknade. Jedino sam imao naknadu dok sam bio 8 godina zamjenik gradonačelnika grada Omiša. Vaši zamjenici? Moji zamjenici su profesor Mile Kovačić i doktor Ivan Mikulić, specijalista ortoped koji radi u Splitskoj bolnici. Lista za gradsko vijeće? Lista za gradsko vijeće, imamo tri žene. To je lijepo. Gospodine Vukasoviću, vi nam dugujete informaciju o vašoj listi? Aha, ima dvije žene. Dvije žene. Sve redom mladi ili?
Da, pa pretežno mlada lista. Mlada lista, mislim da je to budućnost grada Omiša, lista Hrvatske stranke prava, definitivno najstabilnija i najorganiziranija grupacija trenutno koja djeluje na području grada. Gospodine Kovačić, vaša lista? Pitate za broj žena. I broj žena i koji sve na listi? Da ih nabrojim. Pa ako znate, zašto ne? Znači ja prvi, Ivan Barišić drugi, Zvonko Močić treći, Zorica Terzić, Sanja Ilić, Nikola Tijardović, Rina Marušić, Simona Jurjević, Tonči Stanić, Lovrenka Kovačić, Ivan Bartulović, Marko Topić, Mateo Ulić, ako hoćete, onda može dalje. Vedran Kovačić, sedam žena. To je najbitnije, sedam žena, tako? To je sad itekako interesantno. Gospodine Kovo, recite mi vaš program. Već smo praktički malo prije ovoj priči o problemima u gradu Omišu. Svi ste na neki način oči istakli kao šta bi napravili, šta bi riješili. Jesmo nešto zaboravili? Pa dobro, mi kao znači, stranka socijaldemokratska, mislim da smo velik dio smo bazirali na socijalnom programu. Znači, smatramo da se nekim pametnim trošenjem, znači uz male troškove, može dosta toga pomoći najugroženijim građanima Omiša. Znači, u našem programu smo predvidjeli besplatan vrtić obiteljima sa troje i više djece, besplatne udžbenike za osnovnoškolce, također uvođenje zdrave hrane u osnovne škole, izgradnju centralnog vrtića i širenje mreže vrtića na području cijelog grada. Također smatramo da je potrebno vratiti možda božićnice i uskrsnice umirovljenicima i najpotrebnijima i definitivno izgradnja doma mladih te omogućavanje izgradnje doma umirovljenika i mislimo da grad Omiš mora osnovati centar za palijativnu skrb. A od ovih većih programa, znači koje već smo nabrojili donju za obilaznicu Omiša, normalno projekt gradske luke, projekt koji teče i treba ga dovršiti. Zatim sanacija stijena, to je također jedan projekt koji je država osigurala sredstva, ali eto, znači stalno je polagano, previše polako. Sam ministar Zmajlović je pred 20 dana bio na javnoj tribini u Omišu gdje je rekao da je država osigurala sredstva, ali znači grad Omiš je bio taj koji je uvijek usporavao taj projekt. Zatim ova šetnica od Omiša do Piska obavezno, izgradnja, ali dobro, to je projekt koji, znači da se napravi tehnička dokumentacija, a normalno projekt da bi trajao puno duže. Zatim smo u programu naveli izgradnju tehničkog vodovoda za prvenstveno za srednja Polica, a zatim i za ostalo. To je ono čime bi cijena vode, znači, se spustila za poljoprivredu i gospodarstvo bar tri puta, a sami poljoprivrednici znaju da im je cijena vode najveći trošak u proizvodnji. Vodovod u Zamosorju, znači Cetina im teče, tako reći, ispred kuće, a ljudi još nemaju spojnu vodu, a temeljni, znači, bit svakog čovjeka, pravo svakog čovjeka je da ima pravo na vodu. Tako da to... U 21. stoljeću. Definitivno. Kazali ste dosta toga besplatno. Kako ćete to realizirati kad znate da je gradska blagajna u minusu? Pa, dobro, evo, gradonačelnik Kovačić je, znači, je sam kazao, uspio se smanjiti dug. Znači, taj dug bi se možda na još nekim stavkama mogao smanjiti, a ovo ovdje znači treba povećati davanja za socijalu. Na nekim stvarima treba malo uštediti, ovdje malo više dati, ali to nije neki veliki trošak. Znači, to je ono, nema toga toliko u Omišu, to bi možda par miliona kuna, tako da to definitivno bi grad Omiš i proračun Omiša mogao izdržati. Gospodine Kovačić, da li vaš program ostaje isti od prije godine i pol dana ili ste nešto mijenjali? Sigurno da smo malo promijenili, zato što ipak vidim da su svi programi toliko obimni da par stvarno dobra obećanja, ali promijenili smo neke stvari zato što smo znamo u stvari šta je akutno, šta bi se trebalo raditi, tako da ću biti malo skromniji što se tiče programa za ove dvije godine. Moram, ko bio da bio, mora odmah obavezno završiti, jer to ugovorne obveze, mora završiti dvoranu i ceste oko dvorane, mora krenuti u vodoopskrbu, dakle da tim ljudima više završimo ta obećanja, mora završiti vrtić kući, početi završiti vrtić Kućiće, dobili smo građevinsku dozvolu za vrtić Rimnjak. Mora, znači naš projekt je također proširenje groblja Vrisovci gdje smo kupili zemljište. Moram samo reći jednu
stvari. Gradska blagajna nije u minusu. Mi imamo dugova. Grad posluje pozitivno zadnje dvije godine, znači prihodi su nam veći od rashoda. Znači mora se obavezno proširiti groblje za 150 grobnih mista, zemlja kupljena, plaćena, napravljen projekt, sad bi treba ići. Da nije bilo pada proračuna, treba ići natječaj sa izvođača i hoće se graditi. Rekao sam vrtići, kućiće i ribnjak. Meni, iskreno, meni je plan napraviti vrtić u Zamosorju, jer u cijelome Zamosorju, u svim selima nema vrtića, tako da smo već gledali, bili smo u dogovoru sa školom da u Srijanima napravimo do škole vrtić. Biću skroman, naravno, gradska luka, slažem se sa projektnom dokumentacijom za kanalizaciju i šetnicu, znači kanalizaciju u sklopu šetnice prema Pisku, pa ali samo projektna dokumentacija da se bar naruči, jer nema vremena. I još dvije stvari. Jedna stvar je nešto što je bilo naručeno 2007. pa nikad niko iz grada nije došao po to, čudio nam se čak i projektanta, to je kanalizacija Mlije i Borka, jer to je centar grada koji nema kanalizaciju, imamo strašnih problema pri kolita, jer su neki ljudi spojeni u oborinsku odvodnju, tako da fekalije izlazu direktno u more, što nije baš lijepo da vidu stranci. I ja bih čak naručio i projektnu dokumentaciju za jedan dio poljica za kanalizaciju, tako da se mogu, u dogovoru sa Splitom, moguće spajanje Tugara, možda čak i Gata na splitski dio, jer tamo njima ide do Srinjina. Što je sa centrom grada? Naime, znamo sad kad se spomenuli kanalizaciju da je tamo isto problemi. Problem je možda malo u mirisu, ali u centar grada ima kanalizaciju, osim taj dio toga dijela Mlija i Borka. Mlija je stvarno sami centar grada i ima dosta ljudi živi u Mliji. Gospodin Vukasović, vaš dio programa koji smo malo pre zanemarili? Pa da, a ne bi se složio sa bivšim gradonačelnikom da su pretenciozni programi. Hrvatska stranka prava je baš program bazirala na sitnim detaljima koji su ostvarivi u ove dvije godine. Uzeli smo u obzir to da su izbori za dvije godine. Mogu sam pričati, nisam još čuo bio njegov program, što sam dva. Ako radimo okvire, dakle, pružanje savjetodavne pomoći malim i srednjim poduzetnicima, ako radimo okvire za ekopoljoprivredu, ako ćemo pokrenuti službu u gradu koja će pomoći malim poduzetnicima i udrugama da apliciraju na EU fondove, zapravo da im oni prate natječaje i da onda upućuju, zavisno o afinitetima određene udruge ili poduzetništva, da upozoravaju, jer danas ne možete vi kao mali poduzetnik toliku pažnju posvetiti praćenju uopće tih nekakvih natječaja za fondove. Dakle, osoba koja bi onda selektirala te projekte i upozoravala i udruge i male poduzetnike u okviru grada i onda jednostavno pružala pomoć pri pravljenju tih projekata za apliciranje. To su nekakvi okviri koji ne koštaju puno, ali jednostavno inertne gradske službe bi pokrenile na rad i uključile malo aktivnije u to sve skupno. Spominjali ste POS-ove stanove, da. Na tome ćete inzistirati i dalje? Hoću, to je bila točka i u prošlom sazivu gradskog vijeća, na to sam inzistirao i u ovome sam kao gradski vijećnik uputio nekoliko puta gradski upit o toj problematici i zaista i dalje ću, jer sam i sam sam i zainteresiran za stambeno poticajnu stanogradnju negdje na području grada. Ona ne mora biti u samom centru, ali negdje na području grada mi moramo, bilo bi dobro iznaći prostor gdje bi onda po cijeni od 1000 do 1100 eura po metru kvadratnome izgradili stambeni prostor. Kažite, gospodin Kovačić. Evo, samo ću, nadovezat ću se na ovo, ja mislim da će se složiti gospodin Mimica. Grad nema toliko svoga zemljišta. Imamo zemljište na Priku koje je još u povratu. Mi bi se trebali, što se tiče POS-a, barem dogovoriti da nađemo neko dovoljno veliko zemljište sa blizu nekako komunalnom infrastrukturom, neke bar u vlasništvu država, pa da ga barem izvlastimo od države, otkupimo da bi mogli raditi. Imamo samo na Priku, koliko ja znam. I na Furnaž, tako je, u Zakušcu na Furnaž imamo, to nije u samom centru grada, ali dovoljno je blizu i dovoljno atraktivno da se tamo napravi. Samo da kažem, u Furnaži zemljište nije naše, moram vam reći, znači nije cijela Furnaža naša, znači ima i privatnih, ima HEP-a i ima države. Dobro, dalo bi se okrupiti. Svi ste na istom tragu, gospodine Kovo. Ja bih se samo nadovezao na ove POS-ove stanove.
budući da smo mi isto pripremali taj projekt i evo, bili smo čak i neke razgovori smo sa bivšim gradonačelnikom smo vodili. I znači, POS-ovi stanovi ne moraju biti isključivo gradsko vlasništvo. Znači, može biti i javno-privatno partnerstvo, ali također ovo dio u Furnaži, znači, to je državno vlasništvo, ali i država može pokloniti to zemljište gradu, tako da to ne bi bio problem. Slažem se. I ne samo stambeno poticajna stanogradnja, moram ovdje staviti naglasak i na još 150 branitelja na području grada Omiša čeka stambeno zbrinjavanje i na njega imaju pravo. I moramo i o tome jako voditi računa. Ovo sad više nije replika, nadopuna, je tako? Ne, nije replika, tako, tamo sam htio reći, znači, brojke i bivše vlasti, znači, da se tamo u Furnaži napravu stanovi za branitelje. Možemo napraviti jedno i drugo, možda promjenom prostornog plana, to bi ja da prijedlog, ili ako će ga oni podržati, ili bilo ko u stvari, podignimo malo katnost, tamo je do 4 kata, to se čak i ne isplati raditi, možemo napraviti za sve. Gospodin Mimica, sad nas čeka vaš program. Je, ali ja ću se referirati na ovu točku što smo sad bili. Mi smo u 2001. godini, Miljenko dobro govori, krenuli to, bili smo u dogovoru sa Ministarstvom branitelja, sa gospođom Jadrankom Kosor koja je bila ministrica branitelja 2004. 2005. pa smo razgovarali sa njezinim pomoćnikom gospodinom Mikulićem u dogovoru sa HVIDRA-om u Omišu. Također, cirka 150 branitelja je bilo zainteresirano i pokušali smo realizirati Furnažu. Zakon je tad nas limitirao sa katnosti i slažem se sa gospodinom Kovačićem da treba pokušati podigni katnost, promijeni plan, podigni katnost i objedini gore te parcele koje su privatne, dogovori se sa privatnicima i dogovori se sa stanovnicima gori baraka, jer njih ne možemo eliminirati, njima trebamo osigurati zamjenski smještaj. Jer ljudi gore žive 20, 30, 50 godina u tim barakama i iako ja znam da nemaju riješene papire, ali oni su tu, oni, njih ne možemo izbrisati, mi njima moramo osigurati kvadrate adekvatne za to stanovanje gore. A što se tiče mog programa, odnosno programa Domoljubne koalicije, naš program se temelji na 2+4 godine, znači 6 godina i on je sažet u 15 točaka. Zašto 15? Zato što smo sagledali sve potrebe grada Omiša, govorim teritorijalno cijelog grada i pokušat ćemo ih realizirati kad dođemo na vlast. To je izgradnja gradske luke, sanacija stijena, izgradnja srednje škole, izgradnja kanalizacije šetnice Lungomare od Omiša do Piska. Na ovaj način u urbanističkom planu je ostavljena šetnica 3 metra. U šetnici se idu svi kanali i za struju, vodu, telefon i kanalizaciju i ta šetnica služi sutra za auta od hitne pomoći, za auta vatrogasaca, za auta od vodovoda koji će održati kanalizaciju i priko zime za prehranjivanje plaža, jer mi nemamo plaža, nama plaže odlaze. Nama prirodno više ne dolazi žalo na plaže kroz potoke, jer su potoci betonirani. Na ovaj način dobijamo na desetke radnih mjesta uz kafiće i restorane koji će se otvarati uz tu šetnicu i dobijamo kvalitetniju i veću izgradnju apartmana i vila sa bazenom. To je vrlo, vrlo bitno naglasiti i dobijamo mogućnost da naše obitelji ostaju živjeti na tom prostoru. Ja to govorim iz mog osobnog iskustva jer ja imam kuću i moj glavni izvor prihoda je turizam. Dalje, već sam rekao za spoj ulice Stjepana Vrlića s Jadranskom magistralom, širenje gradskog groblja. Mi smo donijeli urbanistički plan gdje se groblje se nije moglo širiti dok nismo dogovorili sa vlasnicima zemlje koje će zemljište ući u urbanistički plan za grobna mjesta i onda smo to stavili i onda jednostavno bivša vlast, gospodin Kovačić je čujen otkupio zemlju i cirka u ovom trenutku postoji potreba za 150 grobnih mjesta u gradu Omišu i to je gorući problem koji treba, bez obzira ko bio na vlasti od ponedjeljka ili za 20 dana, mora početi odmah to raditi. Pod pet, imam dalje brendiranje grada Omiša kao grada gusara. Omiš je poznat po festivalu, to je broj jedan po kome je grad Omiš poznat. To je UNESCO zaštićen brend kojega je Festival Dalmatinskih klapa. Dalje imamo rafting koji je za vrijeme mog predsjednikova turističkom zajednicom došao u grad Omiš. Ogromno smo napor napravili i bili bi sretni u tom trenutku da 20 obitelji živi od toga. Danas preko 200 obitelji živi od raftinga. Imamo slobodno penjanje, imamo zip line, pa neki dan pred godinu dana dvije privatni investitor, fantastična ponuda gradu Omišu. Brend gusara.
Znači, ne brandirati na način da su to razbojnici i otimači kao što su prikazani u filmu Pirati iz Kariba, nego da se gost koji dođe u grad Omiš, da se on identificira sa gusarom, da malom djetetu ostane poznato da je bio gusar, da je obučen u gusarsku odoru i da prošeta gradom. Mi smo 18. kolovoza za svake godine se održava gusarska bitka. Tad bude do 15-20 tisuća ljudi u gradu Omišu. To je fantastičan turistički proizvod grada Omiša. Dalje, imamo izgradnju dječjeg vrtića na Ribnjaku, Kučićem, Ostrovici, gdje to moramo napraviti. Razvoj ruralnog turizma. Mi moramo napraviti sve da naša srednja polica, gornja polica i ostali dio Zagore budu mogli živjeti od turizma. U ovom trenutku imamo 343 kreveta registrirana u privatnih iznajmljivača, što u apartmanima, što u vilama. I gore postoji neograničena mogućnost ekološke poljoprivredne proizvodnje koja jednostavno se može s tim spojiti i može biti fantastičan proizvod. Je li možemo s tim završiti vaš problem? Ne možemo. Imamo skratit ću vam završnu riječ. Imamo izgradnju zaobilaznice Gata Zvečanje. To nam je prirodni put prema autoputu. U tri faze. Prva faza, već su Hrvatske autoceste dobile projekat. Dobile su projekat i aplicirali su prema evropskim fondovima. Dalje, imamo nastavak izgradnje druge faze podvoda u Policima. Rošca i Spajići moraju dobiti vodu. I sekundarna mreža u svim mjestima mora biti napravljena. Projekat izgradnje i početak izgradnje, projekat i projektiranje i početak izgradnje kanalizacije Crnih Polica. Došla nam je kanalizacija do Srinjina sa zapadne strane granice grada. Znači, Tuga, Regata i Dubrav možemo tu spojiti. Aktiviranje poslovnih zona, već smo rekli o njima. Maksimalna pomoć budućim investitorima u turističkim zonama. Primjer je kako je grad pomogao gospodinu Andri Tomasoviću kad je radio hotel plažu. Primjer je u privredi kad je grad pomogao Omijalu. Da nije bilo grade HDZ o vlasti, Omijal danas ne bi radio. Omijal danas ima 150 zaposlenih i uspješna je firma u gradu Omišu. Dalje, mi imamo još problem preko zime. Naša dica nemoj na otvorenome da igra balun. Moramo postaviti umjetnu travu na punti i postaviti umjetni balun. Puno planova, je li tako? Puno planova, projekat 2+4 godine. Ma ništa, firme Omijal ne bi bilo da nije bilo sposobnih ljudi i ljudi koji su našli tržište vani da plasiraju svoje proizvode, a ne da nije bilo HDZ. Ali uz pomoć grada. Ovo je malo smiješna konstatacija. Gospodine Vukasoviću, uz pomoć grada. Inicijalni okidač je bio pomoć grada. Da ćemo biračima. Jasno da će grad pomoć svome poduzetniku. Nećemo od nemoći ako mu neće pomoć. Pa imamo primjera da sjetite. Gospodine Kovo, kampanja još sutra, petak vas čeka. Kako je prošlo i koliko ste uložili sredstava? Pa dobro, mislim, prošlo je dobro. Bilo je ugodno, znači bazirali smo se, da, dosta smo odradili ulaskom, znači ljudima, ono, nismo samo dijelili letke po sandučićima, na dosta mjesta smo, znači, sa ljudima stali, popričali, pokucali na vrata i to mislim da je jedan pravi put da može se i da ljudi vide i predstavi se direktno, a ne onako samo, znači, nekim lecima i proglasima. Tako, koliko smo potrošili, ma nismo ništa, nikakvu preveliku, znači trošaka je bio letaka, tih pisama koje smo dijelili, plakata i to je to. Ništa previše. Gospodin Kovačić, cijena vaše kampanje i bili su vam na skupu predstavnici brojnih nezavisnih lista. Je, dobro, što se tiče kampanja, svima nam je slična, leci, od kuće do kuće, nešto malo plakata, trošak toga je bit će mi negdje oko 5-6 tisuća kuna. Što se tiče, imali smo dakle jedan skup, došli su predstavnici nezavisnih lista sa naše područje, ajmo reći 9. i 10. iz Dalmacije, 9. i 10. izborna jedinica, Božo Petrov, Stipe Petrina, Marijana Puljak, kandidati iz Dubrovnika, neke nezavisne liste još, na primjer iz Imotskoga, Sutivana, da sad još ono, ako nekoga izostavim. Da, dali su mi podršku kao nezavisnome kandidatu, to je to. Gospodine Vukasović, isto pitanje za vas, kako je prošlo i koliko ste utrošili? Pa utrošimo isto nekoliko tisuća kuna, do 10 najviše. A prošlo je dosta terenskog rada, plakati, leci, standardno, i dosta smo koristili i ove interaktivne mreže, besplatne, Facebook i tako dalje. Tu smo bili, ajmo reći, najaktivnija opcija na ovim izborima u gradu. Naime, na prošlim izborima je gospodin Kovačić bio najaktivniji putem Facebooka. I sada, i isto, da borio sam reći, ali to smatramo kao normalno, da idemo na Facebook.
Gospodine Mimica, evo vama je bio i vrh stranke, tu podrška, koliko je novca utrošeno? Pazite, ja sam izuzetno ponosan na naš jučerašnji skup gdje je bio predsjednik stranke gospodin Karamarko, gdje je bio glavni tajnik gospodin Milijan Brkić, gdje je bio gospodin Dodik koji je predsjednik Hrvatske demokršćanske stranke, gdje je bio gospodin Špika koji je predsjednik Buza, gdje je bio gospodin Luka Podruk koji je glavni tajnik Čiste stranke prava, gdje je bio gospodin Madunić koji je tajnik Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević. Jedan fantastičan skup, fantastičan odaziv ljudi i još jedan put im zahvaljujem na dolasku i na svem onome što su priličili našim biračima. Mi smo potrošili cirka po mojoj procjeni negdje oko 40.000 kuna. To vam je i na oglašavanje na radiju, to vam je i na letke, to je priprema, to je i jučerašnji skup, mislim da je do 40.000 kuna. Evo, kako ste ipak ovdje najiskusniji političar, vama ćemo dati zadnjim, odnosno da nam prvi počnete sa završnom riječi. Evo, vaša poruka biračima koji će u nedjelju izaći na izbore i birati gradonačelnika grada Omiša i gradsko vijeće listu. Ja bih zamolio sve drage građanke i građane grada Omiša da u nedjelju izađu na izbore, da daju podršku Domoljubnoj koaliciji i mene osobno kao nositelju i zato što se nadam da su prepoznali moje projekte i sve skupa naše projekte i da vjeruju u naše poštenje rad i da ćemo ih ostvariti. I ja bi ovu moju završnu riječ završio jednom predivnom rečenicom koja je rekla naša nova predsjednica, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović na svojoj inauguraciji i neka nam dragi Bog pomogne. Gospodin Vukasović, vaša završna riječ, vaša poruka biračima. Moja poruka birača da je jedina domoljubna lista je lista Hrvatske stranke prava. To je jedna lista čiji čelnici nisu članovi komunističke partije. Jednostavno, ja jedinu listu koju mogu svrstati na desni spektar u ovom trenutku je koja se kandidira u gradu Omišu je lista Hrvatske stranke prava. Omiš nije grad slučaj, mi na to ne pristajemo. Ako je, onda ga je politika dovela u takvu situaciju. Vratimo Omišu sjaj koji zaslužuje, jednostavno Omiš je biser po svojim svim komparativnim prednostima, biser Jadranske obale i on to mora biti i on će to biti. Izaberite Hrvatsku stranku prava, lista za gradsko vijeće broj 2 i lista za gradonačelnika broj 4. Gospodin Kovačić. Da, ja bih pozvao dakle u nedjelju što veći broj ljudi da izađe na izbore, da nam daju povjerenje. Smatramo da smo dobro radili ovih godinu i pol dana, da smo pokrenili i završili čak neke projekte. Financijski smo stabilizirali grad, smanjili, pokazali smo odgovoran rad prema gradu i prema građanima grada Omiša, cjelokupnog područja grada Omiša. U nedjelju će građani reći svoje, to pozivam građani još jedan put da izađu, pa i da završimo u prvome krugu, štedimo gradu 300.000 kuna. Pa evo, zadnjih 25 godina SDP u gradu Omišu nikad nije bio na vlasti, a vjerujem da je sad vrijeme da dođe da pokažemo koliko možemo. A ja bih pozvao sve građane isto također da u nedjelju izađu, ali evo, ja ne bih rekao da glasaju direktno za nas, ja vjerujem da će glasati za nas, da će prepoznati to, ali bih pozvao da glasaju za onog za koga smatraju najboljeg, za kojeg smatraju da ima najbolji program i mislim, jer ipak stvarno mislim da je svima nama interes grada Omiša i građana na prvom mjestu i svi moramo zajedno poslije surađivati. Sutra vas čeka još jedan izborni dan. Sutra ste svi u akciji, gospodin Mimica. Jesmo, sutra blizamo teren. Gospodin Vukasović. Da, finiširamo kampanju. Gospodin Kovačić. Također isto kao i oni. Gospodin Kova. Isto sve. Znači, Omišani su spremni, a gospodo, ja vama zahvaljujem na gostovanju našoj emisiji. Naravno, čekamo 8. ožujka i nadamo se će biti već u prvome krugu, tako da dobijemo novog gradonačelnika godinu i pol dana što ste vi bili na vlasti i želimo sreću. Hvala lijepo. Dragi naši gledatelji, hvala i vama. Pratili ste emisiju Iz prve ruke, te vas naravno i dalje pozivamo da ostavite uz program televizije Jadran. A Omišane i Omišanke pozivamo da 8. ožujka izađu na izbore i izaberu prvog čovjeka grada Omiša. Još jedan put veliki pozdrav uz laku noć.